Dobar vam dan. U Dnevniku Osječke televizije danas donosimo. Počela realizacija 13 milijuna kuna vrijedne izgradnje akumulacije Kešinci koja će omogućiti navodnjavanje okolnih oranica, ali i mogućnost razvoja ribolovnog i izletničkog turizma. Pokrenut projekt modernizacije Kopačkog rita, 11 milijuna kuna uložit će se u infrastrukturu, no i nove edukativne sadržaje. Groblje Svete Ane dobilo oznaku kao značajno europsko groblje, realizirana i modernizacija popratnih sadržaja. Bujični potok Perić kojeg tvori rijeka Vuka u ljetnim je mjesecima mještanima, a posebice ratarima općine Semeljci, zadavao ogromne probleme, često preplavljujući okolne obradive površine. Hrvatske vode odlučile su tomu stati na kraj izgradnjom akumulacije Kešinci s branom visine 10 metara. Po okončanju 13 milijuna kuna vrijednih radova za oko 2 godine, potok Perić prestaje biti neprijateljem i postaje jakim saveznikom ovdašnjih mještana. Čak 98% ukupne površine općine Semeljci čine oranice, pa je obrada zemlje u ovom kraju od pamtivijeka način života. No priroda nerijetko umješa svoje prste, a glavni neprijatelj ovdašnjih ratara bujični je potok Perić, kojeg tvori rijeka Vuka. Poplava koju je izazvao 2010. pamti se i danas, pa su Hrvatske vode tomu odlučile stati na kraj. Vidite, smo započeli sa radovima na izgradnji akumulacije Kešinci, koja će zapravo moći akumulirati 1.750.000 kubnih metara vode, bit će 60 hektara vodenih površina. Riječ je o pregradi dužine negdje oko 280 metara, visine 10 metara brane. Radovi vrijedni 13 milijuna kuna trebali bi biti dovršeni najkasnije za 2 godine, čime će se gotovo cijeli tok rijeke Vuke staviti pod kontrolu. Bujični potok Perić, koji bi zapravo povremeno nosio velike količine voda, prelijevao cestu i pravio štete, radio eroziju i isto tako nanosio velike količine naplavina na nizvodnom području. Na ovaj način mi ćemo umiriti taj sliv. Ovo je treća akumulacija na području sliva rijeke Vuke i zajedno sa ovom akumulacijom, kao i sa Borovikom i Koritnjakom, znači sa ovom akumulacijom Kešinci, mi ćemo u velikoj mjeri ovladati velikim vodama rijeke Vuke. Potok Perić tako za najviše 2 godine prestaje biti neprijateljem žitelja općine Semeljci i postaje njihovim jakim saveznikom. 3 benefita. Prvi je taj da će se zaštititi u slučaju poplava naselja koja se nalaze na području općine Semeljci. Drugi je taj da će ovo područje moći postati jednostavno i upotrebljivo za sustave navodnjavanja, će imati jezero. I treći benefit stvaranja ovog projekta je turizam. Sport, rekreacija. Mi smo isključivo poljoprivredno područje, 98% su kod nas oranice, nekakvih turističkih atrakcija nemamo, nemamo dvoraca, nemamo vode kao što ima Baranje i tako dalje, tako da će ovo biti nešto što ćemo sigurno kao lokalna samouprava iskoristiti i poboljšati kvalitetu življenja na našem području. A upravo je to glavna misao vodilja čelnih ljudi Hrvatskih voda, jer nije dovoljno samo očuvati naše vode, već ih, kada je to moguće, kao u ovom slučaju, ukrotiti za dobrobit lokalnog stanovništva. Pred ugovaranjem akumulacija Švajcarija, znači na drugom slivu Karašice Vučice, Breznica ovdje kod Podgorača, isto to u završnoj fazi, razvijamo akumulacije Seone, razvijamo akumulacije Gornja Motičina, razvijamo akumulacija Lapovac 1. I zapravo čitav niz akumulacije, to nam je prioritet jer time zapravo upravo postižemo sve ono o čemu su moji prethodnici govorili, a zapravo na ovakvim bujičnim vodotocima ovoga sliva to je ključno. Projekt izgradnje turističkog pristaništa na jezeru Sakadaš uvelike će poboljšati posjetiteljsku infrastrukturu, a time nadaju se u javnoj ustanovi Park prirode Kopački rit i privući još više turista. Pristanište je zamišljeno na principu pontona kako bi bez obzira na vodostaj brodovi mogli nesmetano pristajati, a putnici se ukrcavati. U planu je i kupnja još jednog broda te 4 čamca na solarni pogon. Jedan od najboljih načina za doživjeti svu ljepotu mira i spokoja koje pruža Kopački rit jest vožnja brodom. Prije nekoliko mjeseci javna ustanova je nabavila elektrobrod koji gotovo bešumno plovi jezerima, te tako putnicima osigurava bolji dojam, a istovremeno manje utječe na životinje. No s obzirom da pristajanje i ukrcaj uvelike ovise o vodostaju, osmišljen je nov projekt. Radi se o potpuno novom pristaništu koje će biti pontonskog tipa gradnje, znači neće više vodostaj utjecati na pristajanje i ukrcaj, iskrcaj putnika. Pratit će, znači sam ponton će pratiti vodostaj i rast vode i što će uvelike olakšati putnicima ukrcaj i iskrcaj.
Radi se i na obali, naravno pristupni most koji će biti povezan sa pontonom je dužine 20 metara. Uz to prostor uz pristanište bit će obogaćen novim sadržajima. Nove sjenice, pametne klupe, još dosta toga vezano uz biciklističke staze i same bicikliste. Javna ustanova trenutno ima dva broda, a ovaj će projekt osigurati kupnju dodatnih plovila. U prvome redu još jednog gotovo bešumnog elektrobroda. Uz to idu i 4 izletnička čamca koje će prvi put biti ovdje pokazani, znači to će biti isto solarno napajanje, potpuno tihi, za recimo 10 putnika koji će se moći onda u potpunoj tišini kretati kroz rit, ne ometajući život u ritu. Projekt je u stvari namijenjen izgradnji nove infrastrukture u Parku prirode Kopački rit, kojim ćemo u stvari privući naše još veći broj posjetitelja i time kroz infrastrukturu i kroz edukativne programe koje ćemo raditi dobiti posjetitelje, odnosno iz našeg parka će izaći posjetitelji sa boljom edukacijom o parku prirode, o vrijednostima parka prirode u odnosu na što je to bilo prije. Bolju ponudu u Kopačkom ritu ujedno obogaćuje i ukupnu turističku ponudu Osječko-baranjske županije, koja si je razvoj kontinentalnog turizma zacrtala kao jedan od strateških ciljeva. Kopački rit svakako možemo reći da je perjanica ne samo kontinentalnog turizma Osječko-baranjske županije, nego i Republike Hrvatske, iznimna biološka raznolikost, krajobraz zanimljiv jer se mijenja neprestano izmjenom godišnjih doba, tako da uvelike nudi sadržaje i odmora i sportsko-rekreativne, plovidba jezerom i popularno snimanje i promatranje ptica. Iz turističke zajednice Baranje pozdravljaju ovakve investicije, no i ističu kako je nažalost samo kap u moru svega što je potrebno. Kao što je primjerice najavljena obnova dvoraca koju s nestrpljenjem očekuju i koja bi uvelike trebala pridonijeti ponudi. Baranja kao malo područje ima 3 dvorca koja se trebaju staviti u funkciju. Evo, dvorac u Bilju će ajmo reći prvi krenuti u obnovu, nakon toga nadamo se da bi dvorac u Kneževu trebao, Tikveš također ide i onda nam još ostaje samo dvorac u Dardi da nađe ili novog investitora ili da općina pokuša nešto sa državom preko EU projekata. Upravo obnovu kompleksa dvorca Tikveš u javnoj ustanovi najavljuju kao sljedeći velik projekt. Nakon stavljanja dvoraca u funkciju, Baranja i Osječko-baranjska županija dobit će jednu novu turističku rutu koja će obogatiti ponudu. Osječko groblje Svete Ane drugo je najstarije groblje u gradu, a posljednje je ovo počivalište brojnih eminentnih Osječana, među kojima i Paji Kolariću i Adolfu Waldingeru. Groblje je puno spomenika arhitektonske i kulturne vrijednosti, poput skulptura Antuna Augustinčića i drugih. Grad je stoga odlučio nominirati groblje za udrugu značajnih groblja Europe, čiju oznaku groblje od danas i nosi. Osim toga, predstavljene su i neke uslužne novosti u okviru ovog groblja. Predstavnici Osječke gradske uprave promovirali su novosti koje se odnose na kvalitetu usluge, ali i uređenost osječkih grobalja. Najnovije promjene odnose se na groblje Svete Ane, na kojemu je uz mrtvačnicu postavljena automatska tenda, koja pruža potrebnu hladovinu za ljetnih vrućina, no ima suvremene tehničke karakteristike. Radili smo od kvalitetnih materijala koji su otporni na ove zračenja i na padaline. Kao što vidite, sama tenda se sastoji od 3 dijela i svaki dio se može posebno otvoriti i zatvoriti. Postoji senzor za mjerenje brzine vjetra i u slučaju jačeg vjetra tenda se automatski zatvara. Ono što bih htio naglasiti da je sam projekt, odnosno vrijednost radova, iznosila 140.000 kuna. Sredstva su bila planirana na poziciji vezano za izgradnju objekata infrastrukture grada Osijeka za 2018. godinu. Uređenje osječkih grobalja nije samo iz estetskih razloga, sigurnost i briga su u prvom planu. Prošle godine su bile ekstremne vrućine i dobili smo puno primjedbi, prigovora, želja, sugestije, kao što je rekao gospodin dogradonačelnik, da se nešto poduzme. Evo, ja koristim ovu priliku jer je to realizirano ono što smo mi poželjeli da se napravi. Ja se zahvaljujem i gradu i direktoru i zamjeniku gradonačelnika koji su se stvarno zauzeli da realiziraju ovu našu ideju. Od danas je na ulazu u groblje Svete Ane istaknuta i oznaka ASCE, koja označava kako je groblje prepoznato kao značajno europsko groblje od strane Europske krovne udruge. U ovom trenutku postavljamo tablu ASCE, znači što znači da je groblje Svete Ane, odnosno ukop, ušao u jednu vrlo značajnu udrugu koja obuhvaća 154 groblja Europe. Znači to je udruženje značajnih groblja Europe koje je vrlo bitno, znači, za povijesno kulturno značenje Osijeka.
dobivena oznaka najava je nove faze uređenja ovog groblja, naime kako se svuda u svijetu uz poznate građevine, tržnice i groblja smatraju mjestima koja govore o prošlosti sredine, tako je i ovdje namjera kroz brošure, vodiče i karte pomoći posjetiteljima da bolje upoznaju kulturu i povijest grada. Groblje Svete Ane je jedno od najstarijih gradskih groblja. Tu je pokopan dosta eminentnih osoba kao što su Paja Kolarić, gospodin Adolf Waldinger i slično. Imamo dosta spomenika koji ima nekakvu arhitektonsku vrijednost. Primjerice, imamo jednu skulpturu Antuna Augustinčića koja nam je isto bila vrlo bitna kada smo zapravo aplicirali ovaj EU projekt da groblje Sveta Ana bude prepoznato kao groblje od velike kulturno-povijesne značenja. Isto tako napomenuo bih da je katolička kapelica građena 1870. godine u dobrom stanju, tako da groblje, kompletno groblje, znači ovako kako je zapravo sa svojim spomenicima, arhitekturom i ostalim eminentnim osobama daje tu taj značaj koji je bitan znači za grad Osijek. U najavi ima i drugih projekata, tako je u tijeku prijava projekta energetske obnove zgrade na centralnom groblju i drugo, a sve kako bi se podigla razina usluga ovih vrsta. Jedna od najmlađih općina u Hrvatskoj, općina Vladislavci, slavi svoj dan. Tijekom 21 godine postojanja ove općine puno je toga napravljeno kako bi se izgradila potrebna infrastruktura, a ove godine čeka ih postavljanje nove javne led rasvjete te izgradnja reciklažnog dvorišta. Svjesni poraznih demografskih trendova u ovoj općini imaju niz projekata usmjerenih mladim obiteljima, poput sufinanciranja kupnje obiteljske kuće. Vladislavci su jedna od najmlađih hrvatskih općina. Od osnutka općine 1997. godine do danas realizirano je puno infrastrukturnih projekata kako bi kvaliteta života bila što bolja za oko 1900 stanovnika ovog slavonskog mjesta. Sustav plinifikacije i sustav vodoopskrbe su dovršeni, a trenutno je u tijeku izrada projektne dokumentacije za sustav odvodnje. Evo sad u ovom trenutku smo potpisali ugovor za izgradnju, to jest rekonstrukciju postojeće rasvjete novom LED energetski učinkovitom rasvjetom, ukupne vrijednosti 750.000 kuna, gdje smo dobili sredstva, jedan dio sredstava od Ministarstva regionalnog razvoja. Isto tako u ovoj godini je planirana početak gradnje reciklažnog dvorišta, te isto tako izgradnja rekonstrukcija nerazvrstane ceste u Hrastinu, gdje smo potpisali ugovor sa Ministarstvom poljoprivrede, Agencijom za plaćanje u poljoprivredi i dobili iznos od 1.200.000 kuna za izgradnju i rekonstrukciju te ceste u Hrastinu. Uz izvorni proračun od oko 2 milijuna kuna teško je pokrenuti velike investicije, pa je općina okrenuta projektima financiranima od strane ministarstava i fondova Europske unije, u čemu im podršku daje i Osječko-baranjska županija. Općina Vladislavci sa načelnikom ovakvim kakvim je apsolutno ide naprijed i kvalitetnim radom, vizijom i nekim inicijativom koju pruža općina Vladislavci sa načelnikom Tomasom definitivno rezultira i određenim projektima koji su vidljivi ovdje u Vladislavci na svakom koraku. Još jedan put im čestitam njihov dan, želim puno uspjeha u radu. Osječko-baranjska županija je definitivno uz općinu Vladislavci i svi projekti koji se budu nominirali prema nama biti će vjerojatno izrealizirani u onom obliku kako su nas dva dogovorimo, to jest onom obliku koliko županija i može sudjelovati. S resornim ministarstvima potpisani su i ugovori za izgradnju oko 3,8 milijuna kuna vrijednog reciklažnog dvorišta, a u tijeku je postupak javne nabave. Svjesni negativnih demografskih trendova u ovoj općini imaju niz mjera usmjerenih mladim obiteljima. Znači financiramo kupovinu i izgradnju obiteljske kuće sa 15.000 kuna, sufinanciramo dječji vrtić, jaslice, program predškole, kupovinu udžbenika u osnovnim školama, sufinanciramo prehranu u osnovnoj školi 100% iznosu, te sve neke druge aktivnosti koje smo proteklih godina i u ove godine u budućnosti provodili. Povodom dana općina odana i počast svim herojima iz Vladislavaca koji su tijekom Domovinskog rata položili živote za slobodu svoje domovine. U Osijeku je predstavljena glasovita knjiga autora britkog pera, kolumniste i novinara Marka Ljubića Rasudbe hrvatske državnosti. Autor u njoj propituje teme hrvatske zbilje, identiteta, negatore hrvatske državnosti, no nudi i vizije rješenja. Autor Ljubić kroz ovu knjigu otvara teme hrvatske zbilje, identiteta, negatora hrvatske državnosti, ali nudi i vizije rješenja primjerenih za Hrvatsku u 21. stoljeću. Autora smo pitali što knjigu čini toliko prihvatljivom publici. Pošten odnos prema svom narodu, prema njegovim ključnim problemima, prema pitanjima s kojima se suočavamo svaki dan, zapravo prema onome što se ne govori, a moralo bi se govoriti u javnosti. Dakle, smisao novinarstva, općenito ja vidim u tome, da se otvaraju bitna pitanja, da se spriječi spamiranje, da se spriječe dakle, lažne vijesti, informacije i
usmjeravanja javnosti u pogrešnom smjeru. Ja sam pokušao u ovoj knjizi, ne samo dakle u njoj, nego u svim svojim kolumnama, usmjeriti javnost zapravo na bitne probleme i to me dati jednu dimenziju sa kršćanskog, nacionalnog, suverenističkog, dakle i prije svega ljudskog, humanističkog aspekta. Osječka promocija Ljubićeve knjige okupila je brojnu publiku. Ljubiću dokaz da je na pravom putu. I zato mi je veliko ohrabrenje i reakcija javnosti i publike, dakle kolega novinara, nažalost ne mainstreama, ali taj me ne zanima jer on zatrovan dakle tim generičkim problemima i slabostima državnog poretka koji se prelijeva u njega i obratno. Dakle, u svim tim oazama hrvatskog naroda, a to je i ovo što mi sad radimo i ovaj razgovor koji vodimo, nalazi se jako puno vrijednosti, snage, motivacije, rekao bih, da se nekim stvarima konačno stane u kraj i da se Hrvatska usmjeri kako treba. Na putu promicanja ovih tema i vrijednosti česta je borba upravo s mainstream medijima koji manipuliraju hrvatskom javnošću koja toga nije ni svjesna, kaže. Nije svjesna, nažalost, zato što je manipulacija postala zapravo svakodnevnica. Ljudi žive silom prilika u virtualnom svijetu i to, i slažem se potpuno s vama, dakle to nije samo specifičan hrvatski proizvod, niti specifičan hrvatski problem. To je globalni problem, stvaranje takozvanog novog svjetskog poretka koji treba prije svega antropološki ubiti i predefinirati potpuno čovjeka kao bića koje smo poznavali, kao društvenu instituciju koju smo poznavali do sada. Onda isto ide u obitelj, sve ostale vrednote, dakle, a onda i narod kao kategorija. Dakle, ovo je definitivan obračun sa čovjekom kojeg mi, pokušaj obračuna s čovjekom kojeg mi poznajemo. To je, recimo, Istanbulska konvencija. To je cijeli niz takvih kategorizacija, dakle, i načina predstavljanja, dakle, novih svjetskih vrednota iza kojih se ne krije ništa nego podvala. Urednik Ljubićeve knjige Nenad Piskač, koji smatra kako Hrvatsku utemeljenu na pobjedi liliputanci žele degradirati, te je knjiga odgovor od narođenim elitama i njihovim politikama. U knjizi je objavljeno 39 rasudbi. Bilo bi sad pretenciozno da ih sve nabrajam, ali recimo, pitanje kontroverzi hrvatskog ustava. Je li je Hrvatska građanska država ili je ona država hrvatskog naroda, to jest nacionalna država? Zatim, Ljubić ovdje snažno otvara pitanje izbornog zakonodavstva. Kako je to izborno zakonodavstvo? Odgovara li više građanima ili hrvatskim državljanima? Zapravo, cijela knjiga je splet takvih pitanja na koja, ako ne odgovorimo i ako ne pronađemo odgovore na njih, i dalje ćemo grcati u ovim problemima u kojima i sada jesmo. Publiku je u ime suorganizatora Saveza udruga HOS-a pozdravio Anto Đapić, a ispred ogranka Matice Hrvatske Ivica Završki. A kako su ideje koje knjiga afirmira zanemarene, te prosječan čovjek ne zna koji su ključni problemi u Hrvatskoj, preporučeno je knjigu nabaviti i pomno čitati. Osječki atletičari u finalu ekipnog prvenstva Hrvatske za kadete i kadetkinje održanom u Splitu u kvalifikacijama zauzeli su prvo mjesto, a kadeti Atletskog kluba Slavonija Žito u finalu su potvrdili plasman i osvojili naslov ekipnih prvaka Hrvatske. Osječani su pobjedu odnijeli sa 47 boda, dva više od drugoplasiranog ASKA iz Splita i trećeplasiranog Agrama iz Zagreba. Ženska ekipa Slavonije plasirala se na četvrto mjesto s 46 bodova. Pobjedili su kadetkinje ASKA, druge su bile kadetkinje iz Zagrama, a treća kadetkinje iz Dinamo Zrinjevca. Sutra nas u Slavoniji očekuje pretežno sunčano vrijeme. U ostatku zemlje povremeno će biti umjerene naoblake, a sredinom dana i popodne uglavnom u gorju postoji mogućnost za pokoj i kraći lokalni pljusak. Na kopnu će biti slabog sjeveroistočnog, na krajnjem istoku sjeverozapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu između 7 i 13, a najviše dnevne većinom između 21 i 26 celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Ostanite uz naš program i ugodan ostatak dana.